Čitanje je put do novih znanja i spoznaja, a kako bi se kultura čitanja širila, protekla 2021. proglašena je godinom čitanja. Koliko su Puljani čitali i koji su im naslovi bili najdraži, provjerili smo u Gradskoj knjižnici i čitaonici Pula. Počnimo od najmlađih. Od slikovnica najposuđivanija je bila Koala koja može sve, Rachel Bright. Slijedi Svjetlo na pamučnoj stijeni Davida Litchfielda, te Gitina briga Toma Percivala. Što se tiče malo starijih, dječje književnosti, serijal o Gregu, Gregovi dnevnici su najčitaniji, zatim Pet prijatelja, Kapetan Gačeša, Tom Gates, sve su to naslovi koji su dosta privlačili, ajmo reći, neku školsku dob. Od romane za mlade najčitaniji su bili Lažljivac među nama Karen McManus, Nezaobilazni Harry Potter, Nevjerojatne boje života Emily Pan, nadalje Sve baš sve, te I Sunce je zvijezda Nicole Yoon. Izdvojila bih još nekoliko naslova publicistike. Te naslove možda više čak posuđuju roditelji za djecu. Jedan od aktualnih naslova je bio knjiga o strahu koji razrađuje dječje emocije, pomaže i roditelju i djetetu kako pobijediti strah, kako se nositi sa tim strahovima i vrlo, vrlo posuđiva naslov. Djeca su voljela posuđivati također Čudesno drveće, zatim Kako radi tvoje tijelo, Ljudskom tijelu, Velika knjiga usporedbi koja sadrži zapanjujuće informacije o nekim živim bićima, objektima I pojavama na zemlji. Što se tiče onih nešto starijih, prošle je godine najčitaniji strani naslov bio američki klasik Mary Louise Alcott, Male žene. Ona je značajna zato što je u principu dala svojim ženskim likovima pravo glasa. To su likovi koji misle svojim glavama i ne uvijaju se pod patrijarhatom. A na drugom mjestu nalazi se Elena Ferrante, Mučna ljubav. Bez obzira što je kod nas prvo objavljena genijalna prijateljica, prvijenac je ipak Mučna ljubav, govori o odnosu između majke I kćeri, pun emocija, laži I prošlosti. Slijedi Noć kad je Olivia pala, Kristine McDonald, Knjižara na obali, Jenny Colgan, te Hladna krv Roberta Brinze. Što se tiče hrvatskih naslova, nekako je pobudila interes kod lokalne zajednice Marilena Dužman, Ližnjanka, koja je napisala 8 ljubavnih romana I jednu crnohumornu priču. Osim Marilene, valja izdvojiti I Marinu Vujčić sa romanom Susjed, Nadohvat Ene Katarine Haller, Gitaru od Palisandra Kristine Gavran, Zlatnu opeklinu Nevena Ušumovića, Doru I Minotaura Slavenke Drakulić, Okretište Damira Karakaša, Sinove I kćeri Ivane Bodrožić, Ciganin ali najljepši Kristijana Novaka, te Ljubav oko svijeta Davora Rostuhara.